Dobar dan učenici, devetih razreda. Evo nas opet, nije nas dugo bilo, ali evo nismo vas zapostavili. Idemo sada da vidimo zadatke koje ćemo danas raditi. Danas je u pitanju eksterna matura, odnosno zadaci sa eksterne mature. Zadaci eksterne mature uzeo sam iz kataloga koji se nalazi na zvančnoj stranici nadležnog ministarstva. Pa da vidimo. Oni se klasifikuju kao osnovni nivo što nam je ON zapisano. Srednji nivo i napredni nivo. Tako sam i odabrao zadatke da vidite svakog nivoa kako se rješavaju i na koji način ćemo da dođemo do rezultata. Pa da vidimo. Prvi zadatak kaže zbir tri uzastopna prirodna broja zapisujemo kao. Ovo je zadatak iz osnovnog nivoa. Radi se na principu zaokruživanja. Znači, samo trebate zaokružiti onaj odgovor za koji smatrate da je tačno. Naravno, neophodno je prethodno znanje, konkretno je zadatak iz petog razreda. Pa da vidimo, koja je razlika između nekog broja, kad imamo neki prirodan broj, koji je sljedeći broj? Sljedeći broj i za koliko je veći od prethodnog. A učili ste nešto, prethodnik, sljedbenik i tako dalje. Znači, svaki sljedeći broj je veći od prethodnog za jedan. Dakle, kad pogledamo pod A, uvijek pogledajte, lako je zaokružiti. Imamo priroda neki broj n, pa onda od njega oduzimamo neki drugi broj n minus 1. Primjer, ako nam je n 5, bit će ovdje 5 minus 1, to je 4. n minus 4, pa onda će ovdje biti šta? 5 minus 2, 3. n minus 4 minus 3. Šta nama traže? Traže nam zbir Zbir 3. Znači ovdje mi imamo razliku, znači odmah nije to. Pa prelazimo na sljedeći. n, neki priroda broj koji god da odaberete, proizvoljan, plus sljedeći n plus 1. Ajmo opet 5. Ako je 5, ovo će biti 6. Ovo će biti 7. Znači 5 plus 6 plus 7. Ja mislim da je ovaj. Ali nemojte odmah zaokruživati, nego pređete na sljedeći da vidite slučajno da nije i on ili da niste požurili. N, ako uzmijemo opet da je 5, N, pa ovdje će biti 5 plus 5 plus 2, 7, 5 plus 7, ovdje će biti 8, 5 plus 7 plus 8, znači nije to. I dolazimo do zaključka, znači na principu za okruživanje ili okviriti kako god, da je pod B tačan odgovor. Tako pristupate. Sada vidimo u sljedećem. Oni vaši omiljeni zadaci gdje majka ima toliko godina sin toliko čerka, otac i tako dalje, pa klasno vaše pitanje ono šta mene briga koliko godina i za koliko će godina biti. Pa da vidimo. Znači nije ni malo složen zadatak. Kao što piše SN, odnosno srednji nivo, što sam naveo, odnosno naznačio. Kaže zadatak, majka ima 29 godina, a sin 7 godina. Za koliko će godina majka biti tri puta starija od sina? Kako rješavamo ove zadatke? Pa napišemo, broj godina majke to je 29. Kaže, a sin ima 7 godina. Pa evo stavit ćemo ovdje 7. Znači ovo su godine majke, a ovo su godine sina. Pa vidimo pitanje. Kaže, za koliko će godina majka biti tri puta starija? Znači, ovo je klasična jednačina. Odnosno, sama eksterna matura, ovaj dio dana što radimo, jeste primjena linearnih jednačina sistema. Nisam ja pisao puni naziv, ni bilo što drugo. Vi ćete to znati naći u katalogu nadležnog ministarstva, znači onome najnovijem što imate tamo, pa vježbajte. Dakle, da se vratimo. Majka ima 29 godina, sin 7 godina. Za koliko će godina majka biti tri puta starija od sina? Postavlja se za koliko godina, što znači godine su nepoznate. A svaku nepoznatu označavamo sa nekom promjenljivom. Odnosno x, y, a, b, vama na volju. Znači za koliko godina plus x, znači majka stari x godina. Kako majci prolazi x godina, Logično je da istovremeno i sinu prolazi isti broj godina. Znači šta ovdje sad kaže se od nas? Traži se, pardon. Za koliko će godina biti? Tri puta starija. Što znači sinu godine u zagradu stavimo i ovdje kaže tri puta. Da bi majka imala isti broj godina i sin, odnosno da bi vrijedio znak jednakosti. Ovdje moramo dodati sinu, kaže tri puta sin godina, pa će imati isto koji mama. Odnosno, za koliko godina kad protekne, će majka biti tri puta starija od sina. I mi smo postavili linearnu jednačinu sa jednom nepoznatom. I sada vi znate kako se ovo rješava. Konkretno ovo je, ne znam, peti, šesti razred jednačina, a vi ste već veliki devet i vi to znate. Glavni problem kod vas leži pretvoriti, odnosno postaviti jednačinu ili bilo koji drugi zadatak. Pa da vidimo. Znači, i sad jednostavnim izvršavanjem računskih operacija mi ćemo doći do rješenja. I sada, kako se kaže, poznati je na jednu, ne je na drugu da bi mi dobili. Pa će to biti x minus 3x, Jednako je 21 minus 29, x minus 3x je minus 2x, jednako je minus 8. Imamo ovdje negativan i ovdje negativan predznak. Što znači? Pa podijelimo sa minus 2, ovdje ćemo dobiti x, a ovdje ćemo dobiti 4. Znači, šta je 4? 4 je da treba da prođe 4 godine da bi majka bila tri puta starija od sina. Pa da vidimo, ako majka ima 29 godina, kad prođe četiri godine, to je majka ima 33 godine. Sin ima sedam godina, kad prođe četiri godine, sin će imati 11 godina. I zaista majka je tri puta starija od sina. I na ovaj način se rješavaju ovakvi zadaci. Znači najbitnije dobro pročitajte fino postavite znak jednakosti ili eventualno nejednakosti, to ćete uočiti u postavci zadatka. Pa idemo sada da vidimo kako će biti napredni nivo zadatak. Da vidimo sljedeći zadatak koji je iz naprednog nivoa. Kao što sam i naznačio, NN, znači nije neidentifikovana osoba, nego napredni nivo. U školi ima šesto učenika sa omjerom dječaka i djevojčica 3 naprema pet. Koliko ima dječaka, a koliko djevojčica. Sad za vas mi ovdje imamo jako malo podataka. Međutim, nije to tako. Prvo što trebamo, ono što ne znamo da označimo sa x. Ako su recimo x dječaci, onda ćemo sa y označiti da su djevojčice. Dvije crte, jedna crta, sasvim je sve jedno. Znači imamo x, neka su nam x dječaci, y djevojčice. Jer ne znamo broj, samo znamo da je to omjer. Omjer 3 naprema 5. U školi ima šest učenika. Znači škola u koju pohađa šest učenika. Pohađaju dječaci i djevojčice. Znači x plus y jednako je šest. To je najosnovniji. Međutim, sad se kod vas dešava problem aj uj, šta ću sa proporcijom? Proporcija šesti razred, pa šta kaži? Omjer dječaka i djevojčica, znači dječaci, x omjer, smo rekli ovako da, ili proporciju, sve jedno. Omjer dječaka i djevojčica. Omjer dječaka i djevojčica se odnosi kao tri naprema 5. Šta mi sad imamo? Mi sad imamo dvije jednačine. Što nam automatski govori da je tu sistem linearnih jednačina? Hajde da vidimo sad kako dalje. Riješit ćemo ovdje proporciju. Prvu ćemo jednačinu prepisivati. Znači x plus y jednako je 6. x naprema y. Znači po pravilu koje znate množimo unutrašnji s unutrašnjim, vanjski s vanjskim pa će to biti 5x jednako je 3y. Idemo dalje. x plus y jednako je 600. Ovdje ćemo podijeliti sa 5, pa će biti x je jednako 3y petina. Prvu prepisujemo ali prijehodno uvrstimo x. x nam je šta? 3y petina. Pa ćemo umjesto ovog x staviti 3y petina. 3y petina plus y jednako je 6. Drugu prepisujemo, ostaje 3y petina. Nastavljamo ovdje. Ovdje, pošto imamo razlog kako se oslobađamo razlomka? Tako što cijelu jednačinu pomnožimo sa nazivnikom ili najmanjim zajedničkim sadržavcem, ako imamo više razlomaka. Pa ćemo mi ovdje pomnožiti sa 5. Pa će biti 3y plus 5y jednako je. 5 puta 600, olak se primnoženje, 5 puta 6, 30 i dodamo dvije nule. Koji je to broj? To je broj 3000. Drugu prepisujemo, x je jednako 3y petina i sad imamo, saberemo, jednako je 3000 x je jednako 3y petina, Ovdje ćemo podijeliti ovu jednačinu sa 8. I šta ćemo mi dobiti? Y jednako. 3000 podijeljeno sa 8. Podijelimo sa strane. Znate dijeliti. To je 3. 3 puta 8, 24. Ostalo 6. Spustimo 0. 60 podijeljeno sa 8 može 7. 7 puta 8, 56. Ostalo 4. 4. Pustimo nulu. To je 375. Znači, 375. Šta sada? Ovu prepisujemo. Imamo vrijednost y. Znači, djevojčica znamo koliko je. To je 375 djevojčica. I sad jednostavnim uvrštavanjem ovdje umjesto y 3 puta 375 dobit ćemo broj dječaka. Pa da vidimo, y je jednako 375, kao što smo rekli, i x će biti 3 puta 375 kroz 5. Sad vi možete ovdje skrati 375 5 ili pomnožiti pa podijeliti pa da vidimo. Opet ću ja nastaviti ovdje. y je jednako 375, a x je jednako 3 puta 375. Evo ga, Mogao sam ju ovdje gore da iskoristim, ali nema veze. 3 puta 5 su 15, 3 puta 7 su 22, 3 puta 3 su 10. Znam da je nepravilno, ali ja sam odmah dodavao to. Podijeljeno sa 5, to je jednako. Ja mislim da je to 205 ili je 225, ali da ne. Nagađamo 10 podijeljeno s 5 je 2. 2 puta 5 su 10. Spuštamo 2, to je 0. Spuštamo 5, to je 205. Ukoliko sam ja to dobro. 3 puta 5 su 15. 3 puta 7, 22. 3 puta 3, I ovdje je 11. Evo vidite. Žurba. U žurbi se pogriješi, ali nemojte odustajati. Pa onda idemo ponovo da podijelimo. 11 podijeljeno s 5 može 2. Ovdje će ostati 1, 12, to će opet biti 2. ostaće će 2, to je 2. I sad imamo tačno rješenje. To je 225. 225. Kako ćemo mi provjeriti? Uvrstimo u jednu od početnih jednačina. Mislim, možemo i ovdje. Ako vidimo x plus y daje 600, Onda da vidimo 5, puta 5, 5 plus 5, pardon, to je 0, a 1... 2 i ono 1 3, plus 7 je 0, a 1. 2 plus 3 je 5 i ono 1 je 6. Dakle, tačno smo uradili zadatak, bez obzira što sam ja malo požurio pa ovdje pogriješio. Sada ćemo vidjeti kako neki drugi primjer rješavamo i na koji način dolazimo do rješenja. Idemo sada, vidimo sljedeći zadatak. Dužina dijagonale kvadrata je 5 korijena iz 2. Koliko iznosi, ovdje mi fali iznosi, površina kvadrata. Uvijek trebate, odnosno toplo preporučujem da skicirate kvadrat. Ovaj osnovni nivo zadatak opet je na principu za okruživanje. Međutim, razlikuje se od prijetnog u čemu? Zbog toga što vi trebate računa sa strane ili na papiru za mjesto predviđeno za to, pa da onda dobijete da potvrdite koja je površina kad ste izračunali. Mislim, možete vi ovako u nasreću, ali na eksternoj maturi ja mislim da se traži sa popratnim rješavanjem, odnosno kako ste došli do rješenja. Pa da vidimo. Rekli smo, uvijek je poželjno i toplo vam preporučujem da nacrtate kvadrat. Pošto je u pitanju dijagonala, nacrtamo dijagonalu D kod kvadrata stranice jednake sve, odnosno iste. Vi to znate. I sad, šta mi trebamo? Ako je poznata dijagonala i ona je pet korijena iz dva, samo ovdje namjerno stavljao mjerne jedinice, centimetre, decimetre, kilometre. To je u ovom slučaju nebitno. Vi možete staviti šta hoćete. Znači, poznata je dijagonala, to je pet korijena iz dva. Dijagonala, pet korijena iz dva. Koliko iznosi površina kvadrata? Ovdje imamo a, a. Prvo trebamo odrediti stranicu a da bi izračunali površinu. Pa kako ćemo to? Ako ovdje vidimo, dobro, pogledamo, u pitanju je pravougli trogao. Čim je u pitanju pravougli trogao? Sjetimo starog, dobrog Čiče Pitagorije. I po njemu je, dijagonala ovdje je d na kvadrat, a to je ujedno hipotenuza pravouglog trogla, jeste a na kvadrat plus a na kvadrat dijagonala na kvadrat to je 2a na kvadrat korinujemo što znači da je dijagonala šta a korena iz 2. Ovdje sad umjesto ovog d uvrstimo a korena iz 2 a korena iz 2 jednako je 5 korijen iz 2. Na lijevoj i desnoj strani imamo korijen iz 2 što znači da ćemo podijeliti sa korijen iz 2. I dobijemo da je a 5. Sada koristimo obrazac za začunavanje površine, a to je a na kvadrat. S obzirom da mi znamo da je naše a 5, uvrti u 5 na kvadrat, to je 25 cm kvadratni, decimetara kvadrat i tako dalje. I pogledamo ponuđene odgovore. 25 korijena iz 2 nije, 5 korijena iz 5 nije i c, p, 25. Znači, tačan odgovor. Osnovni nivou jako on jednostavno, nije težak. Kad skicirate, bit će vam puno lakše i očišete. Ako negdje zapnijete, zaglavite, kao što vi kažete, i jednostavno izračunavanje dođete do rezultata tačnog i zaokružite. Idemo dalje. Dijagonala pravogonika je 17, a jedna stranica 15. Izračunati površinu pravugavnika. Opet je u pitanju dijagonala. Namjerno ciljano sam stavio da su u pitanju dijagonale i u ovom i u ovom zadatku, jer uvijek imate najviše problema s dijagonalama. Opet, skiciramo ovaj put pravogonik, opet dijagonala i opet pravogli trougao. Idemo, ovo je 17, znači to je D. I ako je poznata jedna stranca, ona je 15, neka je to ova. A je 15, ovo će biti B. Pa na osnovu Pitagorne teoreme B na kvadrat je dijagonala na kvadrat, što je hipotenuza pravoglog trougla, minus a na kvadrat, b na kvadrat jednako, d na kvadrat, 17 na kvadrat, 289, minus 15 na kvadrat je 225, b na kvadrat jeste 64. Korjenujemo i dobijemo da je stranca 8. Ova druga, znači B je 8. Formula za površinu jeste A puta B. A je 15, B je 8 i to je 120 cm2 ili čega god, zavisno s koje smjerne jedinci. Osnovni nivo, srednji nivo i da vidimo još jedan iz naprednog nivoa i to bilo to. idemo da vidimo kako ćemo da uradimo ovaj iz naprednog nivoa. Obim pravouglog trougla je 24 cm, a jedna kateta je 6 cm. Izračunati nepoznate stranice i površinu trougla. Skiciramo. A, B, C. Šta nam je poznato? Poznato da je obim 24 cm. I neka je poznata kateta B koja je 6 centimetara. Trebamo izračunati A, C i površinu. Najlakše nam je ovdje da iz obima dobijemo jednu od kateta ili da na lakši način dođemo do onoga što nama treba. A, C ili površinu. Površina će biti zadnja. Pa da vidimo. S obzirom da je ovo pravougli trougao, Obim pravog trogla trougla jeste zbir njegovih stranica. A plus B plus C. Obim je 24, pa zamijenimo ovo O sa vrijednošću njegovom. 24 A plus 6 plus C. I onda dobijemo da je šta? Ovdje će biti 24 minus 6, 18. Odnosno A plus C je 18. I dobijemo da je A jednako 18 minus C ne znamo još vrijednost a, ali će nam biti lakše. Pa na osnovu Pitagorne teoreme dobit ćemo ovdje c. a na kvadrat plus b na kvadrat, c na kvadrat, a na kvadrat nam je čitava ova zagrada, pa će biti 18 minus c na kvadrat plus b na kvadrat, 6 na kvadrat c na kvadrat jednak 18 na kvadrat. Ovdje uočite da imamo kvadrat razlike. Ne razku kvadrata, nego kvadrat razlike. Kvadrat onog što je u zagradi, a u zagradi je razka. Pa ćemo to rastaviti. Prvi na kvadrat, 18 na kvadrat, 324 minus dvostrki prvi puta drugi, dva puta 18, 36 puta c, to je 36c. I drugi na kvadrat, to je c na kvadrat plus 36. Ovdje imamo c na kvadrat, c na kvadrat to, pa će 36 kad bude tamo. 324 plus 36 to je 360. Podijelimo sa 36 jer nam smeta uz c, odnosno nepoznat faktor c kako hoćete. c je jednako 360 podijeljeno 36 to je 10. Centimetara. Odredili smo C, imamo B i sad samo kad uvrstimo C u ovu formulu, šta ćemo mi dobiti? Evo, ovdje će biti 18 minus C, C je 10 i dobijemo da je to 8 cm. Šta? A je 8 cm. Izračunali smo katetu A, hipotenuzu C i sad jednostavno izračunamo površinu pravog trougla a to je proizvod kateta podijeljeno sa 2. a puta b je polovina, a je 8 puta b je 6, kroz 2 to je 48 podijeljeno s 2, 24 cm kvadratna. Znači, ovo je napredni nivo, ali uopšte nije ni složen ni težak, samo morate postepeno rješavati. Doviđenja, draga djecu. vježbajte, pa se vidimo sljedeći put.